programie kapitalne, kapitalne zadanie za godinu. Dobar dan, poštovanje. Drago mi je, gospodine predsjedniče gradskog vijeća grada Osijeka, mnogo izabrani. Ja moram reći da statut grada Osijeka daje za pravo predsjedniku da surađuje sa gradonačelnikom i sa predsjednicima mjesnih odbora gradskog četvrti. Drago mi je da ste na početku svog mandata odmah u tu svoju dužnost kvalitetno počeli obnašati i drago mi je da ste jedan, gotovo rekao bih, jedan ili ni jedan koji je do sada od predsjednika gradskog vijeća nije uopće nikada dolazio. Vi ste prvi koji je došao i dobro došli, pridružite se ovom našem sastanku, to je vaša dužnost. Ajmo, držat ćemo predsjednicu i došćemo Ako ima neko neke pitanja, ako ne. Predlažem da mi nastavimo ovaj sastanak. Sa predsjednikom gradskog vijeća. Imamo. Smijenite kao.